U Pulu je jučer stiglo više od 2000 plesača i ljubitelja plesa iz 30 zemalja svijeta. Grad je prekrasan, ovdje sam drugi put. Prvi put je bilo predivno. Zabavili su se treneri i plesači, zato očekujemo izvrsnih nekoliko dana. Siguran sam da ćemo biti dobri domaćini, a vjerujem da će ponijeti lijepe uspomene iz našeg grada. Po drugi puta uz grad Pulu plesačima cijelog svijeta domaćin je plesni studio Art Dance. Osim toga, natječu se sa 120 članova u 30 koreografija različitih disciplina. Ja se nadam uvijek sve najbolje. Ja nisam skromna, kako se kaže. Ja kažem, idem na natjecanje, moramo doći prvi. Ali uvijek poštujući protivnika, ako je neko bolji, bolji je, to je u redu. Ali uvijek se gleda da budemo što bolji, da osvojimo neke medalje. Ja se nadam da će biti prvih i drugih i trećih, da sve, bar u nekoj kategoriji, da dobijemo neke pehare. Natjecanja svakog dana počinju u 8 ujutro, a sudionici pod budnim okom sudaca plesat će na nekoliko pozornica. Natjecanje je dobro zato što vidimo gdje smo, vidimo ko je bolji od nas i ko je možda lošiji od nas, ali isto tako je jako velika motivacija da sljedeće godine budemo bolji. Za nas je ples nekako način na koji izražavamo naše emocije, način na koji možemo ljudima reći tko smo bez da to izgovorimo riječima kad nam je ponekad to teško reći. Za sva 4 dana ulaznica iznosi 100 kuna. Uključuje praćenje natjecanja i odlaske na partije. Dnevna karta je 35 kuna.